našeg sljedećeg natjecatelja. Ja sam Mario Vori. Odlično. Dobro, samo na mikrofon, Mario. Tako. Dolazim iz Zagreba. Dobro. I šta još imam reći o sebi? Pa šta ćeš raditi, recimo? Pjevat ću. Pjevat ćeš koju pjesmu? Čija si od Toša? Joj, Toše. Odi, nećemo ti ništa govoriti. Ne, Toše je odličan. Toše, ali do sad se to nije pokazalo kao dobar odabir. Ali ne, nije to istina, zezamo se. Toše uvijek prolazi, izvoliš. Ne moramo čovjeku srušiti iluziju na početku, već je pao, nije još ni ušao na scenu. Mora znaš šta ga čeka. Dobar dan. Ko si? Mario Vori. Mario Vori. Šta ćeš ti raditi uopće nama? Pjevat ću. Pjevat ćeš? Da. Šta ćeš nam pjevati? Čija si od Toša? Joj, Mario. Pa gdje Mario, baš tu? ako to ne bude savršeno, ja u trećoj sekundi stišćem X. Ajmo. Ponovo si noćas mila, lagala da nisi bila s njim, ja to osjetim. Ponovo su usne tvoje drhtale ko da se boje da ti ne oprostim. Zašto ti je to trebalo, zar nisi mogla ti priznati? Još ti usne umodne, ti sve što kaže znam da nije, još ti su cipele. Prezahtjevno je ovo za tebe, ne možeš to pjevati. Jednostavno je to od prvog tona bilo potpuno u krivi smjer otišlo. Treba me čopila. Treba te čopila. Možda te čopilo nešto drugo, recimo nesluh, ali dobro. Hvala ti puno, Bog.